Ekipa emisije Provjereno ima razloga za osmijeh na licu. Odnijeli su pobjedu i večernjakovu ružu u kategoriji najbolja TV emisija. Budući da sama proslavljam ovu nagradu, mislim da je moj pas nagrabusio. Sretna sam, treća nam je bila nominacija, očito treća sreća. Jedva čekam da se Provjereno vrati na ekran i da počnemo normalno raditi. Užasno mi nedostaje moja redakcija. 13 godina na malim ekranima i nebrojene priče koje su mnogim gledateljima promijenile život nabolje. Pravda je stigla na adrese malih, običnih ljudi, a brojni koji su se ogriješili o zakon razotkriveni su. Sve to zahvaljujući ovoj novinarskoj ekipi. To je ono zašto mi to radimo. Nije tu stvar neke sad mi smo face jer smo na televiziji, nego zapravo zaista želimo promijeniti neku nepravdu, želimo poboljšati ovo društvo, sustav o kojem svi ovisimo. Izuzetno velika odgovornost je na nama, mi smo svjesni da naše priče mijenjaju svijet nabolje, ispravljaju ljudima nepravde. Bez obzira na to pričaju li toplu ljudsku priču, pomažu siromašnima ili zapostavljenima ili razotkrivaju kriminalce, oni to rade predano kao da je u pitanju njihova osobna životna priča. Mi diramo tamo gdje niko drugi neće ili, kako kažu neki, ne smije. Kažem, nije to baš lako, mi svoj posao ne radimo samo ovdje na poslu, mi ga nosimo doma. U stvari to nije posao, to je način života. Sve što vidim da je neka nepravilnost, to automatski u meni pojača želju da zapravo zagrebem još više ispod površine i da zapravo nekako na formalni način završimo nešto. Dakle, ako neko zaslužuje biti u zatvoru, da tamo i završi. Ili ako je neki zakon loš, da ga na kraju i promijenimo. I mislim, nema boljeg osjećaja od toga. Nema sumnje, ekipa Provjerenog još će dugo, dugo donositi istraživačke reportaže te razotkrivati stvari o kojima bi mnogi najradije šutjeli.